Draga braćo i sestre, slaveći Božić, slavimo tajstvo u kojemu je Bog postao čovjek, rodivši se u konkretnoj ljudskoj obitelji. Ovim tajstvom Bog je svoju obitelj stavio za uzor svakoj ljudskoj obitelji, ali i svaku drugu ljudsku obitelj učinio svojim osobitim boravištem. Zato je Božić na poseban način i blagdan obitelji. Božić je i poziv da još gorljivije poradimo na istinskom obiteljskom zajedništvu, kako bi naš zajednički hod kroz životne radosti i žalosti bio obogaćen nadom, a lišen tjeskobe. Uza sve vanjske i unutarnje izazove s kojima se u obiteljskom životu suočavamo, svjesni smo da to nije jednostavno i lagano. I zato nam Bog trajno pred oči stavlja svetu obitelj, kako bismo u njoj pronašli put do istinske obiteljske sreće. S nadom da ćemo to i sami otkriti i početi živjeti, kao i molitvom da u ovom našem svijetu i vremenu bude što više sretnih obitelji, nalik nazareskoj obitelji Isusa, Marije i Josipa, svim ljudima dobre volje i svoj stvorenoj stvarnosti, osobito svim našim dragim obiteljima. Želim sretan Božić te blagoslovljenu i obiteljskom srećom ispunjenu novu 2018. godinu.